Draga braćo i sestre, ovo što nam Božja riječ donosi sliku iz Evanđelja o uskrsnuću Lazara možemo primijeniti na ovu situaciju u kojoj se mi nalazimo. Možemo iščitavati stvari iz Evanđelja i vidjeti koliko je zapravo ono živo, koliko je ono živo i koliko ima moć da dadne nama život. U Lazaru, bolesniku iz Betanije, čovjeku koji umire i koji je, kako smo čuli iz Evanđelja, umro, možemo vidjeti, zapravo prepoznati u njemu današnjeg čovjeka. Lazar je slika čovjeka, čovjeka sada koji je u svojoj muci, koji pati, kojega boli, koji živi počesto vrlo teškim životom u svojoj muci. I možemo prepoznati isto tako čovjeka koji je u boli, u patnji, onoga koji sada u ovom trenutku izgleda vrlo nemoćan. To je čovjek koji u isto vrijeme danas silno griješi, koji je na jedan način se odvojio od svoga izvora, od gospodina Boga i koji je zaglavio u teškim stvarima, koje ga je zlo uvuklo i iscrplo mu životnu snagu. Lazar je slika zapravo čovječanstva koje se odvojilo na jedan način od Boga, odnosno još bolje, Lazarovo stanje ove bolesti i smrti odgovara stanju čovječanstva koje je iznemoglo, koje se negdje povuklo u svoj grob, u svoju tamu, gdje se ja brinem samo za sebe, u svoju sebičnost, u svoj užitak, misleći samo na sebe kako će meni biti. Isto vrijeme možemo promatrati ovu zgodu iz Evanđelja slikovito i u ostalim likovima. Marta i Marija, znamo da su bile Isusove prijateljice, kao što je i Lazar. Isus ih je jako volio. Marta je slika za sve one ljude koji se sada u ovom trenutku trude, bore da čovjeku bude dobro, brinu se. To su svi oni ljudi koji se brinu za bolesnike, medicinske sestre, liječnici, oni koji se trude da u ovoj situaciji svima bude dobro, da se zaštite. To su svi oni ljudi koji rade svoje poslove, bore se za svoju obitelj, jednostavnom riječju bore se da unesu svjetlost. A Marija je u ovom trenutku slika za sve one ljude koji su se posvetili kontemplaciji, molitvi za bolesnoga Lazara, čovječanstvo, za bolesnog čovjeka. To su svi oni ljudi koji u tišini svoje sobe u obitelji sada padaju na koljena, Boga mole za ove ljude i poste i prinose Bogu svoju molitvu. Mi znamo da je crkva u liku Marte i Marije tako uvijek promatrala stvari. Marija je bila uvijek ona kontemplativna strana crkve, a Marta ona koja je u akciji, koja je u trudu, u borbi za čovjeka. Međutim, to nisu svi likovi. Imamo još nešto vrlo važno što trebamo primijetiti. Oko Isusa se steže obruč. Isusa ne prihvaćaju svi. I ova skupina ljudi koja Isusu radi o glavi, koja ga hoće ubiti, to je zapravo slika svih onih ljudi danas u svijetu koji u ovoj situaciji, koja je već kakva jeste teška, izgovaraju mnoštvo teških riječi, mnoštvo otrovnih riječi, koji su puni vrlo pametnih komentara, koji misle kao da su svu pamet svijeta popili i znaju sve. I onda vidimo na društvenim mrežama jedan izljev negativnosti, ružnoga. To su ljudi koji ne čine ništa dobro u ovom trenutku. I to je slika zapravo svih onih ljudi koji misle da su ispravni, da im nije potrebna pomoć, da oni znaju najbolje i da oni imaju lijek za sve. Takvima je vrlo teško pomoći, jer takvi misle da im nije potrebna pomoć.
I mi vidimo da su i Marta i Marija, odnosno svi oni ljudi koji oni simboliziraju, predstavljaju, čine sve što mogu, čine sve što mogu kako bi u ovome trenutku čovječanstvo ozdravilo, kako bi mu bilo bolje. Međutim, vidimo jasno, to nije dovoljno. To nije dovoljno. Ne može samo čovjek svojom molitvom i svojom akcijom pomoći. Zapravo, ako hoćemo, ta akcija, taj trud čovjekov i ta molitva koja je danas zgusnuta, kondenzirana u čitavoj crkvi, zbila se u naše crkve i u naše obitelji, ona zapravo doziva onu snagu Božiju, onu Božju nevidljivu prisutnost koja je nad nama. Ona doziva gospodina Isusa Krista. Dođi, gospodine, isto kao što su Marta i Marija dozivale gospodina. I on nije na prvu došao, izgledalo je kao da ne misli na njih, ali je došao poslije, u onom trenutku za koji je on znao da je najbolji. One, zapravo svi ti ljudi, dozivaju ovu Božju snagu. I mi vidimo iz Evanđelja, gospodin Isus Krist je došao. Gospodin Isus Krist je došao i on dolazi. I to je najvažniji, to je središnji lik i to je najjača poruka ovoga Evanđelja. Gospodin Isus Krist brine i njemu je stalo do čovjeka danas, do ovoga čovječanstva koje se nalazi u svome grobu, u svojoj tami, u svojoj bolesti, u svome grijehu, izgubljenosti, u stanju smrti ili u stanju bez Boga. I gospodin kaže jednu jaku riječ. Ta bolest, odnosno ovo stanje, kaže, to nije na smrt, to nije na propast, nego na slavu Božiju, da se po ovome proslavi Sin Božiji. Jer gospodin Isus sada u ovom trenutku ljudske povijesti poziva svoju crkvu, poziva nas, odvalite kamen z groba, odvalite kamen z groba, taj kamen koji pritišće našu egzistenciju, kamen nevjere, nepouzdanja, kamen lijenosti u molitvi i tako dalje. Odvalite taj kamen i onda ćete vidjeti silu Božju, onda ćete vidjeti slavu Božju u ovoj situaciji i na kugli zemaljskoj. I to je ono što gospodin čini u ovome trenutku, u trenutku ovome ljudske povijesti. Svojom silom, snagom svoje ljubavi, plače nad čovječanstvom koje je pogođeno, plače nad bolesnim ljudima, plače nad onima koji su pogođeni ovom bolešću, koji umiru, nad onima koji su u grijehu, koji su u zlu, koji su zarobljeni u svojoj tami i daje svoju silu. I on će nas izvesti iz ovoga groba, kako kaže prvo čitanje. Iz naših grobova, iz vaših grobova ću vas izvesti i to je ono što čini Kristova snaga uskrsnuća. I to je današnja najjača poruka Evanđelja. Bog će nas iz ovoga izvesti, iz ovoga groba, tame i smrti. Njegova moć je nezamisliva. Njegova snaga je snaga ljubavi koja pobjeđuje i smrt. I ostaje sada temeljno pitanje današnjeg Evanđelja koje gospodin upućuje Mariji i Marti, jeste, vjeruješ li ti u ovo? Vjeruješ li ti u ovo da je gospodin Bog sposoban, ima toliku moć da će izvući čovječanstvo, da će mrtvoga Lazara uskrisiti, da će toliki ljudi kroz ovu situaciju izaći iz svojega zla, iz svoje tame, iz svoje oronulosti, iz smrada koji ih guši u svjetlost. Vjeruješ li ti to? Jer temeljna vjera Evanđelja i crkve Božije jeste da je Bog došao na ovaj svijet da čovjeku bude dobro. On je došao na ovaj svijet da čovjeka mrtvoga uskrisi, da bolesnoga ozdravi. On je došao na ovaj svijet da donese život. Zato on kaže, ja sam uskrsnuće i život. Ja sam došao čovjeku vratiti ono što je izgubio. Od mene ne dolazi zlo, od mene ne dolazi nikakvo prokletstvo. Ja nisam došao ovaj svijet donijeti to, ja sam došao donijeti život. Vjeruješ li to? Vjeruješ li da to mogu učiniti u tvojoj obitelji, u ovome svijetu, na svakom kutku ovoga planeta?
vjeruješ li to? I mi smo pozvani kroz ovo slavlje i kroz molitvu u obiteljima, krunice, posta, da padnemo jeli, na koljena i da zazivamo ovu silu Božiju i da kažemo zajedno sa sestrama, da Gospodine, ja vjerujem, Ti si Krist, Sin Božiji, onaj koji dolazi na svijet.